Zvučni zid je ponovno probijen snažnim zvukovima motora na još jednom osječkom street raceu koji je drugi ove godine, a ujedno i posljednji u krugu 10 utrka koliko je organizirano godišnje u ovom sportu. Ubrzanje na 402 metra počinje i završava s Osijekom, a to je staza i event koji je ponajbolji u ovom dijelu Europe. Unatoč svemu i koroni i restrikcijama i nesigurnosti i dozvolama, pa nemaš dozvolu, pa imaš dozvolu, pa nešto, a mi jesmo veliki međunarodni, treba vremena da se to zalaufa. Ali da, jesmo zadovoljni, uspjeli smo sve organizirati, uspjeli smo sve, da kažem, ispoštovati, jela, vidjeli ste i sami na ulazu, na žalost ili na sreću, jela, imamo i COVID testiranja za one koji nemaju potvrde, event mora biti bijeli, jela, svi moraju imati potvrde koji uđu unutra. Mnogi ljudi već su i cijepljeni i imaju te potvrde. 13 godina je prošlo do osnutka udruge Autokluba Slavonije i početka street racea u Osijeku, koji se u međuvremenu svrsta u jedan od najprepoznatljivijih brendova grada Osijeka i Slavonije, a same utrke se boduju za najvažnija natjecanja u Hrvatskom auto i karting savezu. Mi kad smo osnovali udrugu davne 2008. jela, to je bila jedna, mislim, ispada floskola, jela, ali upravo to, vratiti tu tehničku kulturu, autosport u našu županiju, u našu regiju, jer regija istok je nekako zamrla. Mi nemamo autosporta. Kod nas je od danas, nakon 12-13 godina rada, stvarno jesmo, što smo stavili Osijek na mapu Europe u ovoj disciplini. Radimo već na projektima i da to proširimo i na ostale discipline, ali mislim da smo u tome uspjeli, što smo dokazali radom već dugogodišnjim. Nema tu više uspona i padova, što kažete sami, to je brend. Svi oni najbolji, ali najbrži došli su opet u Osijek, a mi smo imali prigodu snimiti pobjednika i ponovno najbržeg vozača Darija Konopeka iz Osječkog kluba, koji je sa svojim Audijem S2 od 1500 konja ponovno rušio rekord staze, a u petom mjesecu je bio 8 sekundi. Radi se o automobilu Audi S2, znači to je Audi Coupe. Audi Coupe, motor je 2.7B turbo prerađen na 3 litre, motor je iz Audija S4 starog, znači to je 98. godina. Jel? Originalna snaga tog motora je 265 konja. Znači ja sam, evo, svojim umijećem, znanjem sam došao do 1500 konja. Jel? Tako da je, što se tiče karoserije, karbon je gore, cijevna je šasija, auto je olakšan maksimalno koliko se može olakšati. Velike su te gume, slikovi. Konopekov Audi stigne izlaznu brzinu i do 300 km na sat i ne može nastupiti na svim utrkama, pa samo zato neće biti ukupni pobjednik street racea, ali ovo je još jedan dokaz kako je osječka staza najsigurnija, jer ima klasičnu aviopistu koja je široka i dovoljno dugačka da svaki vozač sa najjačim mogućim vozilom ima potpunu sigurnost. Slijedi stanka do sljedeće godine, ljubitelji adrenalina i ovakve vrste sporta opet će s nestrpljenjem čekati novi osječki street race.